Moje ime je Ana Krelja, suautor sam izložbe Znanje do zdravlja. Idejna nit vodilja ove izložbe bilo predstaviti 65 godina tradicije postojanja medicinske škole Pula. Unutar tih 65 godina postojanja medicinska škola je iškolovala mnoge medicinske sestre, bolničare, primalje i fizioterapeute. Neki od naših bivših učenika su danas istaknuti članovi naše zajednice, prepoznatljivi među nama, to su masovno voditelji djelatnosti danas naše pulske bolnice, to je dr. Peharac koji je istaknuti fizioterapeut i slično. Osim što smo nastojali prikazati cijeli taj slijed školovanja našeg zdravstvenog kadra u Istarskoj županiji, nastojali smo prikazati i 150 godina razvoja zdravstva Južne Istre. To smo posebno razdvojili kroz vremenski period Austro-Ugarske i Italije. Moje ime je Branislav Subotić, nastavnik sam povijesti hrvatskog jezika u medicinskoj školi Pula. Gospođa Adriana Rusijan, gospođa Tina Smoljan i gospođa Danijela Panić bile su članice našeg zajedničkog tima koji sam vodio i koji su izvršili istraživanje na temu povijesti razvoja medicine koja je prethodila otvaranju naše medicinske škole. To je bilo jedno jako važno razdoblje jer možemo reći da je otvaranje medicinske škole bilo vrhunac tog razvoja. Znači, krenuli bismo od nekih elementarnih stvari, od kojih je prva bila da je u 19. stoljeću počela modernizacija. S obzirom da je do tada Istra bila jedna od najnerazvijenijih regija Mletačke republike, u njoj je bilo dosta nerazvijeno i medicina i gospodarstvo. U 19. stoljeću modernizacija započinje zapravo sa dolaskom Francuza i stvaranjem Ilirskih provincija, jer recimo u razdoblju 1807. do 1813. djelovala pomoćna, možemo reći mala bolnica francuske vojske na području Vodnjana, tamo gdje je bio kapucinski samostan. Međutim, trebalo je proći još 30 godina da Austrija donese odluku o pretvaranju Pule u glavnu ratnu luku monarhije. Naravno, Austrijanci su bili izuzetno pedantni u organizaciji i u sklopu toga oni su ne samo organizirali luku, nego i sve popratne djelatnosti koje su potrebne za održavanje takvog sustava, pa su naravno djelovali i na medicini. Prva bolnica koja je djelovala na području Pule je bila današnja Mornarička bolnica, koja je osnovana 1861. godine, znači i koja je djelovala najprije za, dakle, bila je posvećena vojnicima, odnosno mornaričkom i vojnom općenito osoblju koje je bilo na području Pule. To je bila praktički jedina moderna bolnica do početka 70. godina, kada se javila epidemija. Epidemija se javila u Puli, i Austrija je odlučila djelovati izgradnjom nove bolnice koja je sagrađena 1875. na području današnjeg gdje je crkva Svetog Antona u njenu zgradu. Dakle, bila je napravljena privremena bolnica za civilno stanovništvo. Istra je bila područje gdje je bilo puno bolesti od recimo kolere, nekada i kuge, tifusa i tako dalje, malarije, tako da Austrija morala to sve iskorijeniti. I naravno u sklopu toga radila na podizanju i bolničkog sustava koji će pomoći organizaciji toga. Možemo dalje. Ovo je jedna recimo od bolesti koja je harala Istrom, to su svakako bile boginje. Ovdje možete na slici vidjeti kako izgleda u ovom slučaju dijete, dakle koje je pogođeno boginjama. A ova zgrada vam predstavlja dakle tu prvu civilnu bolnicu iz 1875. godine. Naravno kako je rastao broj stanovnika, da su se potrebe za grad Pulu razvijale i 1896. napravljena je nova bolnica na vrhu Svetog Mihovila koja je dakle bila moderna za to doba jako. Ovdje možemo vidjeti i opremu koja se koristila, jedan od dijelova opreme koja se koristi za to. Ovo je recimo primjer vojne bolnice i pacijenata. Kao što ovdje imate dakle pomoćna sredstva koja su se koristila u liječenju. Ovdje imate recimo slike djelovanja mornaričkog osoblja bolničkog na nekim od recimo vježbi koje je provodila austrijska vojska. A ovdje Austrijanci su bili poznati kao izuzetno pedantni
I to je vidljivo, recimo, po njihovim evidencijama postoje originalne knjige, za one koje zanima, dostupne su u sveučilišnoj knjižnici, gdje možete vidjeti popis svih bolesti koje su harale istrom, jako precizno sa podacima koliko je bilo oboljelih. Kao što je izuzetno zanimljivo, iz 1910. 1911. imate popis po zanimanjima. Dakle, ovo je naravno, moje kolegice su prevele, jer evidencija bila na njemačkom, odnosno na tavarskom. U sklopu infrastrukture, naravno, djelovalo je vojno osoblje, liječnici koji su bili časnici u austrijskoj vojsci i ovdje imate odoru časnika austrijske ratne mornarice, vojnog liječnika. Epolete, naravno, su označavale koji je čin. Ovdje imate, recimo, ta bolnica se nije samo ograničila na grad Pulu, nego sustav liječenja išao i dalje, pa recimo 1888. sagrađeno je morsko liječilište na području grada Rovinja. Tako je to, gdje su poznato je po tome da je primalo razne pacijente, recimo djecu oboljelu od tuberkuloze, tamo ste imali sliku dječaka, recimo jednog od pacijenata. Ovo su znači kolica baš iz razdoblja, iz vremena kada je u Rovinju djelovalo to morsko liječilište. Ovo su slike koje naravno pokrivaju austrijsko razdoblje, to se može vidjeti po odori, recimo po tim malim pacijentima koji su bili u Rovinju. Međutim, naravno, nakon odlaska Austrije na područje, nakon Prvog svjetskog rata kao pobjednica dolazi Italija, koja naravno nastavlja sa izgradnjom bolničkog sustava, pa su recimo sagradili tamo gdje je danas Zavod za javno zdravstvo, tamo su sagradili dakle, laboratorije koji su se bavili liječničkim istraživanjem. A ovdje recimo primjer, imate propagande, to je naravno doba talijanskog fašizma, gdje je bila jako važna uloga propagande koja se provodila ne samo u politici, nego općenito. I ovdje imate recimo prikaz borbe protiv malarije, gdje se ljude savjetovalo što treba poduzeti da se malarija spriječi. Recimo kad smo kod ove slike, isto je zanimljiva kao svjedočanstvo, recimo, promjena koje su se tih godina odvijale, ovo je iz malo ranijeg razdoblja iz 1914. Dakle, bolničarka Zamboni. Dakle, u tom razdoblju Austrija je donijela modernizaciju i u položaju žena. Znači, u jednu prilično konzervativnu sredinu dolazi se do obrazovanja žena koje dobijaju posao, gdje postaju neovisne, gdje naravno mogu zarađivati. Recimo, ja nemam veze s ovom izložbom, ali mogu spomenuti primjer su tabakine iz Rovinja, gdje su se žene zapošljavale i prvi put privređivale i mogu biti neovisne o financijski o muškarcima. A ovdje recimo primjer jedne bolničarke. Ovo je također jedan od primjera borbe protiv tuberkuloze, dakle, talijanske propagande, u smislu naravno djelovanja kako da ljudi liječe. Ovo su slike također sa posljedicama tuberkuloze, sa različitim, to je posebno teško vidjeti male pacijente, to su djeca dakle uzrasta osnovne škole, sa svim posljedicama koje tuberkuloza izazivala. Neke su stvarno, možete vidjeti i na lice, na tijelu i tako dalje. Naravno, Italija je pokušavala djelovati na ljude ne samo propagandom, nego i političkim djelovanjem. Recimo ovdje imate primjer posjete inspekcije iz Italije koja možete po odjeći prepoznati da su to članovi fašističke stranke. Dakle, to imalo i političku ulogu da se pokaže kako fašistička ideja radi na prosvjećivanju ljudi koje uključuje njihovo liječenje. Dakle, Italijani su djelovali na više načina. Kroz propagandu, kroz izgradnju liječilišnog sustava, ali i kroz velike javne radove. I ovdje možete vidjeti primjer gdje se puštala jedna ribica koja se zvala gambuzija, koja se hranila ličinkama malarije. Tako da je jedna od metoda borbi protiv malarije bilo i dovođenje te ribice, kojih tragova i danas ima na nekim lokovama po Istri, te ribice su ostale i budu na tom prostoru. Također, ideologija je bila važna, evo imate primjer iz 1924. dječjeg kampa na današnjem poluotoku stoji gdje stoja autokamp.